Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Josipa Kruljac i gledate vijesti Mreže TV Zagreb. Nakon što je Razvojna agencija Sisačko-moslavačke županije u svibnju ove godine predstavila najmoderniju optičku i 5G infrastrukturu, njihov poduzetnički inkubator Pismo sada je postao najbrže rastući hrvatski poduzetnički inkubator. Povodom dobrodošlice 50. po redu start-up kompanije održana je i konferencija za medije. U poduzetničkom inkubatoru Pismo u Novskoj održana je konferencija za medije povodom otvaranja 50. start-up kompanije u ovom najbrže rastućem i moderno opremljenom zdanju u Hrvatskoj. Mi smo 50. Tvrtku već instalirali ovdje, oni već rade. Riječ je o tvrtci Skypax, vlasnika Brune Blumensteina. Mi smo startup koji je 9 mjeseci, imamo već jedan dosta dobar ugovor i iduće godine bi trebali naše animirane filmove gledati u Hrvatskoj. Također radimo na video igri koja se priprema za globalno tržište i mi ono što smo vidjeli u Pismu je bio razlog zašto nismo registrirali firmu u Zagrebu, nego smo došli u Novsku. Osim 50. Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak i novljanski gradonačelnik Marin Piletić paket dobrodošlice uručili su i 49. startupu vlasnika Antonija Sajka iz Novske. Želim iskoristiti ovu prigodu i zahvaliti vam što vašim radom doprinosite razvoju i gradu Novskoj, isto tako i Sisačko-moslavačkoj županiji. I želim vam da svi što prije plasirate vaše proizvode na svjetsko tržište. Grad ovdje, dakle, ulogu koju ima, ima onu administrativno-tehničku, da vam mi stvorimo okvir, a sve dalje na vama. Mi od vas više niti možemo, niti hoćemo odustati, a na nama ćete uvijek naći dobrog pouzdanog partnera i u onom pravnom, administrativnom, ali svakako i financijskom okviru. Strateški partner poduzetničkom inkubatoru Pismo na ovom važnom projektu je kompanija A1 Hrvatska. Startali smo sa suradnjom prije nepuna 4 mjeseca i osigurali smo da se razvija i uči ovdje na najnovijim tehnologijama, od optičkog interneta pa i do 5G-a na gigabitnoj mreži. Nastavit ćemo suradnju, veselimo se najavama da će Novska postati i centar gaming industrije, da ovdje očekujemo gaming arenu i bit ćemo tu zajedno. Poduzetnički inkubator Pismo uspješnim je poslovanjem, posebice ovim činom ponovno opravdao nagradu najboljeg europskog projekta u Hrvatskoj. Do kraja 2021. Ministarstvo poljoprivrede nastavlja s dodjelom bespovratnih sredstava iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje od 2014. do 2020. Naglasak će se staviti na primarnu poljoprivrednu proizvodnju, prvenstveno kroz ulaganje u modernizaciju proizvodnih kapaciteta i povećanje proizvodnje. Iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje od 2014. do 2020. a kako bi se smanjilo iseljavanje iz ruralnih područja, zadržala postojeća te stvorila nova radna mjesta, osiguran je iznos od 260 milijuna kuna za mlade poljoprivrednike i mala poljoprivredna gospodarstva. No posebna pozornost usmjerena je na potresom stradalo područje Banovine. Potresom stradalom području, dakle, mi smo proveli već dva natječaja, drugi je u tijeku, u sklopu mjere 5.2.1 vezano za, dakle, one poljoprivrednike koji su bili oštećeni u potresu, koji su doživjeli stradanja, oni su mogli svoje gospodarske objekte, mehanizaciju, ali i zemljište, odnosno stoku koja je stradala, prijaviti vezano za naknadu putem EU sredstava. U okviru prvog natječaja imamo obuhvat od 89 prijavljenih korisnika. Iz programa ruralnog razvoja ističu u ministarstvu za povećanje broja samoodrživih poljoprivrednih gospodarstava osigurano je 140 milijuna kuna za obnovljive izvore energije.
Dodatna sredstva od 200 milijuna kuna usmjerit će se na ulaganja u tovilišta za svinje, kao nadogradnja već objavljenog natječaja za reprocentre. Na Banovini, gdje su već uručeni prvi ugovori iz programa ruralnog razvoja, upravo reprocentri su od velikog značaja. Tu ističem prvi gospodarski objekt izgrađen na Banovini putem donatorskih sredstava koji smo u potpunosti koordinirali putem stožera. Bio sam zadužen za ovu koordinaciju i taj objekat je vrijednosti preko 100.000 eura. U tom objektu koji je kao takav namijenjen za reprodukciju stočarstva, odnosno svinjogojske proizvodnje na području grada Gline, ali i šire. Dakle, to je reprocentar kapaciteta 16 krmača i 80 dakle, tovnih svinja. U tom reprocentru već se sada odvija proizvodnja nakon što je izgrađen, nakon što je pod krovom. Skora distribucija, kaže Majdak, bit će usmjerena prema lokalnim OPG-ovima. Lokalnim svinjogojcima koje smo udružili u svinjogojsku zadrugu Glina, znači mislimo i na taj korak i koja će u budućnosti biti jedna proizvođačka organizacija, a finalizacija ovog procesa, ovog našeg plana je kroz zaštitu autohtonih proizvoda na ovom području, kroz zaštitu baninske kobasice, odnosno sisačke češnjovke, kao tradicijskih suhomesnatih proizvoda koji ovdje imaju tradiciju stoljetnu i više stoljetnu tradiciju i koji putem ovog načina razvoja svinjogojske proizvodnje planiramo zaštititi i onda kroz tržište osigurati siguran plasman našim poljoprivrednicima sa područja Banovine kako bi onda imali u konačnici siguran dohodak. Europskim sredstvima će se sufinancirati i ulaganja u digitalne tehnologije u vrijednosti od 651 milijun kuna, dok će se dio osiguranih sredstava usmjeriti i na šumarski sektor, te sprječavanje daljnje depopulacije ruralnih područja. Općina Veliko Trojstvo ušla je u projekt Najbolja turistička sela. Globalna je to inicijativa kojom Svjetska turistička organizacija promovira sela koja čuvaju kulturnu baštinu i tradiciju, te imaju uvjete za održivi razvoj turizma, uvažavajući različitosti i lokalne posebnosti. Još jedno vrijedno priznanje stiglo je u Veliko Trojstvo, općinu nedaleko Bjelovara. Naime, ta će općina, zajedno s Motovunom i Kaštelir Labincima, predstavljati Hrvatsku na izboru najbolja turistička sela, koju će u Marakešu krajem jeseni organizirati Svjetska turistička organizacija. Znamo da Veliko Trojstvo ima mnoštvo toga za ponuditi i pokazati. Od naše etno okućnice, bogate kulturne baštine, mnogo manifestacija kroz godinu, konjičke turističke staze, planinarske staze, romske kuće koja je jedinstvena u Hrvatskoj, OPG-ova koji imaju raznu gastroponudu, proizvodnja sira, proizvodnja vina, prerada voća i povrća, izrada kozmetičkih proizvoda od kobiljeg mlijeka, uzgoj alpaka i prerada vune i dalo bi se nabrojati još puno toga. Hvala Ministarstvu turizma i sporta što je prepoznalo potencijal Velikog Trojstva i time nas uvrstili na kartu među tri najbolje turističke destinacije u ruralnom turizmu. Inače, inicijativa za kandidaturu Velikog Trojstva na ovo prestižno natjecanje pristigla je iz Bjelovarsko-Bilogorske županije. Kandidatura Velikog Trojstva je bio jedan od prvih poteza u lipnju kada sam preuzeo dužnost župana i samim time predsjednika turističke zajednice BBŽ-a. Trojstvo je ispunjavalo uvjete koji su bili potrebni za natječaj i ono što svakako uvijek želim naglasiti da nije mala stvar da smo jedina destinacija iz unutrašnjosti Hrvatske i izuzetno mi je drago da želimo vratiti fokus na naše turističke potencijale koji su nekako gurnuti u drugi plan u zadnjih 5 godina. Upravo smo evo i zaslugom bivše direktorice gospođe File 2016. godine postali članica Eden Networka, Europske mreže destinacija i mislim da je krajnje vrijeme da nastavimo aktivnosti u tom smjeru i potvrdimo naše mjesto na europskoj karti turizma. Treba reći kako je najbolja turistička sela globalna inicijativa kojom Svjetska turistička organizacija promovira sela koja čuvaju kulturnu baštinu i tradiciju, te imaju uvjete za održivi razvoj turizma uvažavajući različitosti i lokalne posebnosti. Slijedi pregled kratkih vijesti.
U poduzetničku zonu Novska dolazi još jedan investitor. Riječ je o investitoru iz Zagreba koji će na parceli površine malo veće od 10.000 kvadrata, a koju je kupio od grada Novske, izgraditi skladište, upravnu zgradu te 3 proizvodne hale za proizvodnju protupožarnih sprinkler sustava za automatsku dojavu te gašenje požara. Najnovija investicija u poduzetničkoj zoni Novska procjenjuje se na oko 10 milijuna kuna. Zahvaljujući njoj, u Novskoj će se otvoriti i nova radna mjesta. Prema najavama, posao bi tu mogla pronaći 31 osoba. Kutinski područni ured Zavoda za zapošljavanje krajem kolovoza zabilježio je smanjenje nezaposlenosti i to za 1,1%. Na evidenciji Zavoda za zapošljavanje područnog ureda Kutina, krajem kolovoza, tako je evidentirano 2496 nezaposlenih osoba. Kada se gledaju podaci po ispostavama, vidljivo je kako je u ispostavi Kutina nezaposlenost najviše pala, i to za 5,1%, dok je u ispostavi Novska nezaposlenost porasla za 1,8%, a u ispostavi Popovača za 0,7%. Najveći udio u postotku nezaposlenih čine osobe sa srednjom trogodišnjom i četverogodišnjom školom, a među nezaposlenima je i 91 osoba visoke stručne spreme. Uspoređujemo li podatke iz ovogodišnje kolovoza s onima iz prošlogodišnje kolovoza, vidljivo je kako je nezaposlenost ove godine niža i to za 20,25%. Gradonačelnica Siska objavila je poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi grada Siska za 2022. Javne potrebe u kulturi koje se sufinanciraju sredstvima proračuna su kulturne djelatnosti, akcije i manifestacije od interesa za grad Sisak. Među ostalim to su djelatnost ustanova u kulturi kojima je grad osnivač, programi muzejske djelatnosti, programi zaštite i očuvanja kulturnih dobara, knjižne i nakladničke djelatnosti, glazbene i glazbeno-scenske umjetnosti te kulturno-umjetnički amaterizam. Rok za dostavu prijedloga programa na propisanoj prijavnici je do 11. listopada. Od danas pa do 3. listopada nove glazbene užitke nudi 46. izdanje Samoborske glazbene jeseni. Ove godine u 9 dana u programu će biti 13 koncerata, a tradicionalno u sklopu festivala održat će se i 18. izdanje međunarodnog natjecanja mladih glazbenih umjetnika Ferdo Livadić, te 10. izdanje međunarodnog skladateljskog natjecanja New Note. Samoborska glazbena jesen festival je koji već 46. godinu zaredom promiče vrhunsku umjetnost. Posebno tijekom posljednjih 20 godina, festival se opsegom te kvalitetom i raznolikošću programa razvio manifestaciju koja svojim sadržajem predstavlja kulturnu vrijednost od nacionalnog značaja. Organizatori su ponosni na svoj festival i trude se da iz godine u godinu napreduje i bude sve bolji te na što većoj umjetničkoj razini. Ove godine posjetitelje očekuje bogat i kvalitetan program. Već prvi dan na svečanom otvaranju festivala imamo raritetnu izvedbu prve Malerove simfonije i to u obredi Klausa Simona. Ta simfonija je naravno orkestralna simfonija u jednom velikom obimu, međutim prilagodili smo ju našim koncertnim dvoranama, našoj crkvi, i tu jednu veliku simfoniju sveli smo na 16 vrsnih izvođača, vrsnih umjetnika pod nazivom Festivalski orkestar i pod ravnanjem dirigenta Vetona Marevcija. U sklopu samog festivala održat će se i dva natjecanja, 18. izdanje međunarodnog natjecanja mladih glazbenih umjetnika Ferdo Livadić i 10. međunarodnog skladateljskog izdanja New Note. Zanimalo nas je tko će sve nastupiti na ovogodišnjem festivalu. Pobjednik prvog natjecanja prije 18 godina, Javor Bračić, dolazi nam iz New Yorka gdje je napravio zavidnu karijeru, dakle on se predstavlja sa recitalom. Zatim imamo zagrebački kvartet saksofona, međunarodno priznati, koji izvodi, koji je ovogodišnji partner našeg drugog natjecanja, 10. po redu New Note za najbolju skladbu. Osim domaćih, na festivalu će nastupiti i strani izvođači. Švedski skladatelj Frej Vedlund, i on nam dolazi naravno u posjetu i uveličat će izvedbu svoje kompozicije. Dolaze nam gosti iz Njemačke,
to je violinist Gernot Susmut i njegov Turinger Bach kolegijum koji je osvojio dosta priznate nagrade u Njemačkoj upravo za barokne izvedbe nekih skladatelja. Ponajprije tu mislim na princa von Weimara koji je vrlo raritetno izvođen. Iako su se organizatori morali suočiti sa mnogim teškoćama prilikom organizacije, festival će i ove godine po 46. put otvoriti svoja vrata posjetiteljima koji će moći uživati u vrhunskom kulturnom događaju. Šesto izdanje međunarodne biciklističke utrke Cro Race održat će se od 28. rujna do 3. listopada. Ove će godine ugostiti 20 biciklističkih timova iz Europe, Azije i Australije. Vozit će se na trasi većoj od 1000 km kroz Lijepu našu. Cro Race šesti puta zaredom održava se diljem zemlje. Kroz šest etapa biciklistički timovi i vozači proći će nešto više od 1000 km kroz 13 županija Hrvatske. Ove godine ćemo u 1080 km utrke obuhvatiti zaista cijeli teritorij Republike Hrvatske, koji za iduću godinu je sada i fizički spojen, pa se nadamo da ćemo u 2022. zaista doslovno, znači od Dubrovnika do Slavonije, povezati svih. Četiri World Tour tima dolazi i ono što je za istaknuti, znači druga ekipa u svjetskom poretku i četvrta ekipa u svjetskom poretku ukupno, kad zamislite ono najbolje, oni će biti na ovoj utrci. Prva etapa utrke starta u Osijeku, a završava u Varaždinu. Drugoj etapi domaćin je Slunj, a Otočac po prvi puta biti mjesto za cilj. Svi se zatim sele na obalu gdje će startati iz Primoštena i voziti sve do Makarske. Zadar je domaćin četvrte etape koja završava u Crikvenici. Peta etapa vozit će se kroz Istarsku i Primorsko-Gorensku županiju. Svi se raduju njezinom održavanju i nadaju se kako će ih vrijeme poslužiti. Sama organizacija bila je zahtjevna, no sve prepreke su sladane. Moram priznati da smo svi u Ministarstvu turizma i sporta jednostavno oduševljeni što nam se vraća utrka Cro Race. To smo dokazali kroz jedno partnerstvo koje traje već četvrtu godinu. Nažalost, lani nije održana, ali ove godine su prepoznati kao, ja ću reći, top 3 sportske manifestacije u Hrvatskoj. Jednostavno, ova utrka je spoj svega onoga čemu ovo ministarstvo teži. Na Cro Race-u će nastupiti biciklisti sa 6 kontinenata. Nakon obilaska Lijepe naše, završna etapa startat će u Samoboru, a cijelu utrku završit će u Zagrebu. Što reći, posebni smo i zadovoljni i oduševljeni što će Cro Race i ove godine doći u grad Zagreb. Cro Race koji povezuje cijelu Hrvatsku biciklom, kroz sport i rekreaciju, dobar duh. Sigurni smo da će sportašice i sportaši koji će proći ući zadovoljni u grad Zagreb i sigurno s najboljim emocijama i s dobrim sportskim rezultatima izaći iz njega. Cro Race prenosit će 190 zemalja svijeta na svojim televizijskim kanalima. Zbog tog Cro Race nazivaju i najljepšom razglednicom Hrvatske, s obzirom na to da se tijekom cijele utrke Hrvatska, pretvorena u jedinstvenu sportsku arenu, prikazuje iz zraka. Nogometni klub Slunj u svojim pogonima ima oko 100 nogometaša svih uzrasta i zapravo je najveće organizirano okupljalište mladih u ovom gradu. U 90%-tnom iznosu financira se iz gradskog proračuna, što nije dovoljno za ostvarenje ambicioznih planova. Nogomet je i u Slunju najpopularniji šport, ujedno i najmasovniji koji okuplja mlade. Imaju sve što im je potrebno za sudjelovanje u natjecanjima, te lijepi stadion i službene klubske prostorije. Treneri se sa svojim igračima trude postići što bolje rezultate. Klub će za koju godinu navršiti 90 godina tradicije. Natječemo se sa 6 selekcija i 7 veterana. Znači, to su selekcije od najmlađih Karlića, Limača, mlađih i starih pionira, juniora i seniora. Znači, to je jedan pogon od nekih 100 ljudi. Imamo 5 licenciranih trenera. Rezultati i u amaterskom nogometnom klubu, poput ovoga koji se natječe u 4. Hrvatskoj ligi središte A, ovise o financijskim mogućnostima. Mi se financiramo 90% iz proračuna grada Slunja.
koji nam pomogne uvijek kad nešto zaškripi i tu ne možemo se žaliti. Naravno da nam uvijek fali, jer je malo, to sad već godinama se vuče ista cifra, a rang se povećava i uvjeti, HNS sam po sebi samo diže uvjete, uopće ne razmišlja o ovakvim malim klubovima, jel oni to mogu izdurati ili ne mogu. Grad Slunj financira športske klubove u skladu sa svojim mogućnostima, a to je sve ukupno 500.000 kuna. Grad Slunj financira svoj šport kroz športsku zajednicu koja okuplja mnogo klubova, najveći od njih je nogometni i koji financira na godišnjoj razini oko 160 do 200 tisuća kuna. Inače, sponzori nisu previše zainteresirani za ovaj rang natjecanja. Istodobno, grad Slunj traži način kako osigurati više novca za svoj šport. Grad Slunj zaista nastoji u svojim proračunima koliko su to mogućnosti i prilike zadržati jedan kontinuitet u financiranju, kažem preko naše sportske zajednice. Ono što je nama cilj u budućnosti da nastojimo našim sportašima, našem sportu i infrastrukturi koja služi odvijanju tih aktivnosti pomoći uz europske projekte. Slunjskom športu, pa tako i nogometu, treba više novca nego sada ima u gradskoj blagajni za ove namjene. Zato informacija o mogućnosti njegova financiranja iz EU fondova i u ovome gradu donosi optimizam među športaše i njihove klubove. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodan ostatak vikenda.